Svećenik prije smrti progovorio: vidio sam nebeska bića pored ovih ljudi. Svećenik John Horgan, koji je preminuo 2022. godine, a prije smrti 2018. godine napisao je knjigu His Angels Outside. A knjiga donosi nevjerojatna svjedočanstva o susretima s anđelima. U knjizi između ostaloga svjedoči jednu priču o izravnoj anđelskoj intervenciji. Otac Horgan ispričao je priču o čovjeku koji nije bio kršten, živio odvojen od Boga, od vjere. Bio je u braku sa ženom koja je bila jaka u vjeri, ali on je napustio i ostavio nju i djecu da bi se oženio drugom. A ta druga ga je napustila kad je dobio dijagnozu neizlječive bolesti. No njegova prva žena nije prestala moliti za njega, čak i ako ju je ostavio zbog druge. On je obećao da će se krstiti prije nego što umre. Život joj je bio težak. Napustio ju je, ona ostala sama s djecom, ali je ustrajala u svom pouzdanju u Boga, odgajajući svoju djecu vjeri. Kad je on obolio, druga žena ga ostavila, on je bio sam. Ali ova vjerna supruga se brinula o njemu u bolnici. Dolazila mu je, dovodila je svoju odraslu djecu da se pomire s njim. Molila se za njega. Učinila je sve što je mogla da utješi njegove posljednje dane i potakne ga na bolji odnos s Bogom. No on se nije htio krstiti. Redovito ga je posjećivala, no i dalje odbijao je vjeru i krstiti se. I ovaj svećenik je također dolazio i posjećivao ga, ali bez uspjeha. A onda mu je ta žena prišla svećeniku i rekla: oče, ja se molim tvom anđelu čuvaru i svom anđelu čuvaru. Sigurna sam, krstit će se. Jednog nedjeljnog jutra, sasvim slučajno, ovaj svećenik ga je ponovno došao posjetiti. Pitao ga je: želiš li se krstiti? Gospodin ti pokaziva sve ove godine ljubav, a dokaz njegove ljubavi je odanost tvoje dobre žene. A čovjek je na to odgovorio: da, oče, znam što sam učinio. Znam kako sam živio. Žalim zbog svega i molim Gospodina za oprost. Želim se krstiti. I dok je svećenik pripremao sve što treba za krštenje, čuo je riječi odmah. Otrčao čovjekovu sobu, stavio blagoslovljenu vodu na čelo i rekao: ja te krstim u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. I prije nego je rekao amen, ovaj čovjek je umro. Nije bilo patnje. Samo je zatvorio oči i otišao je kući Bogu. Medicinske sestre i njegova obitelj bili su u čudu. A svećenik u knjizi otkriva kako ga je ganuo pogled supruge od tog čovjeka. Njezin muž konačno je prihvatio milost od Boga. Prihvatio onu milost za koju je njegova žena molila toliko godina. Suprugina vjera i dobrota, ispitane godinama i godinama patnje i teškog života, postale su toliko jake da su slomile sve njegove unutarnje otpore i pozvala ga na beskrajnu ljubav. Svećenik naglašava prisutnost anđela kod umirućih osoba. Naglašava na anđelove intervenciju kod ovog čovjeka. Anđeli mogu pomoći bolesnima i umirućima da u patnjama pronađu smisao i važnost vlastite boli. Anđeli pomažu ljudima, vode ih da rastu milosti i ljubavi, kako bi mogli ući u nebo radosni u društvu istih anđela koji su mu doživotni zaštitnici. Ovaj svećenik je otkrio i objasnio kako je djelovanje anđela temeljno u posljednjim trenucima života umirućeg. Obratite im se za pomoć. Oni vam žele pomoći. Tražite ih pomoć. I sveti otac Franjo naglašava važnost anđela čuvara. Te govori da anđel nije samo s nama, nego on vidi Boga Oca. On je u odnosu s njime. On je dnevni most. Od trenutka kada ustajemo do trenutka kada idemo spavati, prati nas. I odnosu između nas i Boga Oca. Anđeli nam mogu i žele pomoći. Sudite ih se tražiti pomoć.
Anđeli vole pomoći osobito bolesnima i umirućima.